ovu priliku iskoristit ću prije svega da zahvalim premijeru Andreju Plenkoviću koji nas razumije i podržava u svakom proračunu. Ove godine biste vidjeli da proračun od 7,8 milijardi je proračun koji je puno, puno veći nego što je to bilo dugi, dugi niz godina. On je rezultat prije svega svjesnosti da Hrvatska vojska se mora jačati i modernizirati. Ne samo s razlogom da pređemo sa istočne, odnosno tehnike koje su istočni proizvođači na zapad, nego baš nasuprot, da budemo ravnopravna članica NATO-a onako kako to jeste. Kada se prisjetimo dana kad je Hrvatska stvarala svoju vojsku gotovo ni iz čega, usred turbulentnih ratnih zbivanja, usred borbe za slobodu i neovisnost. Preživjeli smo prvi udar, zaustavili napadača i u konačnici pobjedili. Pobjeda u Domovinskom ratu zasigurno je jedan od najvažnijih događaja u hrvatskoj povijesti. Cijeli svijet je sada sada. Dame i gospodo, nalazimo se u izrazito turbulentnom trenutku za sigurnost ne samo Hrvatske, Europe, nego i svijeta. Brutalna ruska agresija na Ukrajinu prekršila je sve norme međunarodnog prava, porušila sve vrijednosti međunarodnog poretka koje Hrvatska dijeli. Ona nas upozorava da je pitanje sigurnosti i pitanje jačanja obrambenih sposobnosti i dalje ključno, premda smo sada više od 27 godina od okončanja Domovinskog rata i više od 70 godina od kraja Drugog svjetskog rata.